Kako dobro obavešten izvor tvrdi, Anita Stanojlović i Jovana Tomić-Matora ulaze zajedno u zadrugu sedam elita. Njih dve su prošlog mjeseca stale na ludi kamena, kako se navodi, Matora će što preotići u Prag, gde planira da ide na vantelesnu oplodnju, a onda će trudna ući u realiti. Jovana ne može da živi bez realitija, osim što se vezala za prostor u Šimanovcima, to joj je i osnovni izvor prihoda. Pošto se sa Nitom dogovorila da nađu donora sperme i da ode na vantalesnu krajem avgusta u nov reality elitu, trebalo bi da uđe trudna. Matora planira da celu trudnoću iznese pred kamerama. Priča dobro obavešten izvor i dodaje da Tomićeva već pregovara s produkcijom, pa nastavlja. Pošto veruje da će biti u drugom stanju, tražila je da ima poseban apartman, slično kao što je Miljana imala dok je bila trudna. Tu bi boravila sa nitom, imala bi pravo na tri obroka i užinu, redovne kontrole kod lekara, ali i da povremeno viđa porodicu. Čelnici Pinka smatraju da bi bio pun pogodak da ona i Anita kao gej bračni par koji će dobiti dete uđu u reality. Anita nije želela da opet uđu u reality, plaši se da li će njihov brak opstati tamo. Također brine kako će Jovana ukoliko zaista bude trudno prolaziti kroz stresne situacije. Jovana silno želi u reality, pa su se oko toga i svađale. Anita je na kraju popustila i pristala, ali joj je zapretila da će odmah napustiti reality ako Matora samo pogleda drugu ženu. Mnogo je ljubomorna. Otkriva izvor